Meni su prijetili, meni su čuvali obitelj policija pred kućom. A ja sam bio za njih. Tamo na toj presici sam jasno rekao da se radi o radnoj verziji snimki iz kojeg želim pokazati na koji način i kako je teško raditi u var sobi. Šta su oni našli? Ništa nisu našli. Bagra koja je to pustila van, koji su to ukrali, ta bagra, oni su oštetili hrvatski nogomet. Kad ste vi pročitali priopćenje ili stav, vi ste svi, ako ste suprotno mislili, napali Bruno Marića. Jer vi ne znate koji su članovi komisije, jel tako? A mene znate svi. Da sada i službeno krenemo, gospodine Marić. Rekli ste mi na prvom razgovoru da smo na ti, ali meni je malo ovo profesionalna deformacija, pa ću ja ostati na vi, ali ako bude miksao, nemojte mi zamjeriti. Dobrodošli u Mostar i hvala što ste se odazvali našem pozivu u podcast. Hvala vama što ste me pozvali, ali s obzirom na moje porijeklo nije bilo nikakve mogućnosti da odbacim Mostar i gostovanje negdje u medijskom prostoru u Hercegovini, tako da sretan sam što sam tu i hvala vama na vašem pozivu. Razlog vaše dolaska u Mostar je zanimljiv, blizu ste doktoriranja, do koje ste faze stigli? Pa evo sad pripremamo prijavu doktorskog kvalifikacijskog ispita i prijavu teme nakon toga i već radimo naravno sa mentorom na tome, ali predstoji mi doktorska disertacija i okončanje tog doktorskog studija. To naravno je i izabran Mostar s moje strane isključivo zbog toga što sam i procijenio sveučilište vrlo priznato u okružju, a i uz teme koje i profesore koje sam mogao doživjeti ili s kojima sam imao priliku raditi su i dodatni razlog zašto sam izabrao Mostar. A i naravno moje porijeklo iz Hercegovine od mog oca i moje dugo vrijeme koje sam provodio u Hercegovini je također bio i uvijek se volim vratiti u Hercegovinu ili doći u Hercegovinu svoju, pa onda tako i Mostar je izabran. A što Bruno Marić trenutno radi? Nema vas po medijima već neko vrijeme. Da, malo se odmaram od medijskih istupa, ali vjerujem da se i oni koji čitaju malo odmaraju od mene. Tako da, posvetio sam se svojim privatnim projektima, Daruvarskim toplicama, gdje sam u upravi imam veliki projekat od 20 milijuna eura koji iziskuje angažman svih ljudi unutar naših toplica. Daruvarske toplice su najpoznatije toplice i najuspješnije u ovom dijelu Europe i sigurno sa tim velikim projektom ostvarujemo dodatni napredak i to je stvarno veliki angažman upotrebljen od svih ljudi i djelatnika. To je ono što je moje najvažnije i nekakvi privatni projekti koje završavam također koji su pri kraju i doktorski studij, to mi je nekakav sad trenutno najveći fokus. Čuo sam da znate na neke zabave pozivati još jednog Mostarca, Josipa Palametu, našeg prijatelja podcasta. Ne znam sad je li to istina. Je, kako ne. Da ste zadovoljni s njihovim glazbenim renomom. Ne samo sa njegovim glazbenim izričajem i njegovim pjevačkim kvalitetama i sposobnostima, nego krasan dečko kao i sva ekipa koju je on dovodio i baš sam s njima jako sretan i volim ih se sjetiti. Evo, nažalost, ne pjevamo često, ali evo, sad kad ovo sve okončamo, onda ćemo opet pjevati. Možda ćemo ga odmah, kad bude proslava doktorskog završetka, onda ćemo zvati njega, dobra ideja. Da, njega ćemo zamoliti da nam pjeva. Pošto malo ograničene vremenom, ja bi se odmah bacio na posao što se tiče nekih malo i ozbiljnih tema. Početkom ove nogometne sezone opet ste nekako dospjeli na sve naslovnice kada ste vraćeni kao kontrolor, kada vas je HNS vratio kao kontrolor suđenja. Nakon toga ste vi sami odstupili, nakon što je Hajduk reagirao priopćenjem, pa ako nas možete malo provesti što se sve događalo na početku ove trenutne sezone. Pa prije svega, znači, teza koja se provlačila da sam ja vraćen na listu kontrolora je netočna, jer ja sam bio na listi kontrolora, a činjenica da nisam bio angažiran je bilo zbog disciplinskog postupka
koji je... Naš Hajduk. Pa, mislim, to jest niste naveli vi. Oni su se našli u tome, a Hrvatski nogometni savez, točnije disciplinska tijela, su smatrali da mojim istupom, iako je to bilo na privatnoj mojoj Instagram profilu, smatrali su da nije primjereno, ja sam tu kaznu prihvatio, odradio i nakon toga sam trebao biti kontrolor. I onda znamo svi razloge zbog čega je bilo problema i onda je Hajduk našao zgodno u tom trenutku da istupi i traži da ja na svojevrstan način ne budem involviran u taj posao, iako je to naravno blaga riječ glupo, neprofesionalno i neprimjereno od njih, ali bave se nebitnim stvarima, imaju oni puno važnijih stvari. Danas sam baš vidio naslov u novinama gdje neki novinar piše da li šta je to s Hajdukom, da li je prokleto kad takvi rezultati mu se događaju i to sve. Mislim da, ja ne mislim naravno da je on proklet, dapače, taj veliki klub ima drugih problema koje moraju rješavati, bave se perifernim i nebitnim stvarima. Mislim da ta njihova aktivnost je bila potpuno promašena. Ali kao što sam napisao, jer ja uvijek kažem što mislim i nemam razloga skrivati ništa, ja sam to odlučio sam i podnio sam ostavku jer ne želim biti uopće teret. Sad mene nema, morat će naći neke druge žrtve koje će okrivljivati za svoje neuspjehe eventualne koji će im biti u budućnosti. A uz vaš slučaj se nekako vezao i slučaj Tonija Dadića jer se nekako usporedno događao. Prvo je Dinamo reagirao na njegovo vraćanje, pa Hajduk na vaše. Što kažete na taj slučaj? Vi ste surađivali ste s njim, za gledatelje koji nisu možda upoznati, procurile su navodne poruke suca Dadića da je otkrivao adrese raznih članova Bad Blue Boysa gdje drže razne transparente. Bio je suspendiran, nakon toga je vraćen, nakon toga je opet brzo suspendiran kada su shvatili grešku u sudačkoj komisiji. Pa da, to kad sam spomenuo poznati događaj, mislio sam na taj, mislim da je potpuno opravdano bio on suspendiran. Čak se vi spominjete u nekim porukama. Pa da, mislim, inače, ponavljam, kao što sam rekao malo prije, teško sa mnom se može pričati da ja ne govorim ono što mislim, iako mi nekad i ne ide u prilog, iako bih ovdje, analizirajući te nekakve stvari gdje me spominje, morao biti ljut. Međutim, taj dečko je bio perspektivan sudac i naravno da je u razdoblju dok sam ja bio predsjednik sudaca je i dobio priliku i trebao napredovati. Mi smo stvarno u njega ulagali puno i kolege iz komisije nogometnih sudaca iz mentorskog programa. I činilo nam se da je on jedan od budućnosti hrvatskog suđenja i iskreno ja ću vam reći, ja ne mislim da zbog tih svojih pogrešnih i glupih i neprimjerenih stvari koje je činio je on bio zbog toga lošiji sudac i ne mislim da bi bio čak i pristran, da budemo jasni, to je najiskrenije što ja mislim, jer ja mislim da je on bio pošten, ispravan sudac, bio i talentiran sudac i u stvari šteta da je završio karijeru kao nogometni sudac, ali je potpuno jasno da bi teško nastavio suditi u najelitnijem stupnju hrvatskog nogometnog natjecanja sa takvim teretom koji je si sam. Da, ne možemo se vjerovati. Da. Više. Iako ponavljam, evo, ja bi sigurno ovdje trebao likovat nad tim i vjerojatno većina ljudi bi likovala s obzirom da je neprimjereno spomenuo mene i kolegu Bebeka, a mi smo mu bili kao stariji mentori, mi smo mu pomagali, Bebek je još bio i sudac dok je on sudio. Ja sam bio u predsjednik komisije nogometnih sudaca, mi smo čak išli na turnire gdje smo radili posebno sa talent sucima, među kojima je bio i on. Korigirali smo njegove mane, isticali njegove vrline i on je u tom razdoblju puno napredovao i šteta u stvari za njega, ali on je to izabrao i nek mu je sa srećom što se tiče mene nek ne mora spominjati, ja njega mogu samo u ovakvim okolnostima kad me netko pita eksplicitno reći o njemu, ali inače nebitan i nije tema o kojoj bi ja uopće pričao, jer je za mene on pase. Vaše predsjedanje sudačkom komisijom nekako bilježeno je slučaj VAR Leaks, dogodio se prije točno 2 godine, kako sada gledate s nekim odmakom na to sve što se događalo? Pa jednako kao što sam gledao u trenutku kad se dogodilo, naime,
mislim da je bio 30 ili 31. Siječanj, mislim da je to bilo negdje oko mjeseci nešto dana prije takozvane afere VAR Leaks. Ja sam držao predavanje na seminaru sudaca u Medulinu, gdje sam imao temu komunikacija, interna i eksterna, dakle komunikacija unutar VAR sobe i komunikacija sa VAR timom, sa VAR tima i tima na terenu za igru, i gdje sam izvadio sve te klipove koji su bili, gdje sam neprimjerenu komunikaciju i psovanje i slične stvari apostrofirao kao nešto što je neprihvatljivo i što suci moraju izbjegavati bez obzira na stres kojim su oni izloženi u svom poslu, jer upravo zbog straha da nekad će netko u nekakvom postupku izvlačiti komunikaciju, jer u to vrijeme kad sam ja držao predavanje mi nismo smjeli objavljivati javno komunikaciju u javnosti iz VAR sobe, ali sam uvijek rekao, ako dođe u pitanje nekad integritet nekakve utakmice u kojem će javnost naravno biti zainteresirana da zna šta se dogodilo s tom utakmicom, možda će ići i takva komunikacija, i rekao sam to promijenite i to moramo svakako izbjeći. Nakon toga naravno su počele laži, počele su podmetanja, počele su difamacije koje nisu imali veze s tim, jer kad vi uzmete VAR Leaks, kao kažemo aferu, šta iz te afere izišlo? Psovanje sudaca. Je li tamo možda utvrđeno da je radio netko neprimjereno, da je netko bio pristran, da je netko donosio pogrešne odluke? Naravno da se griješi, kao i svugdje. Ali to možemo pričati o tome da li je neka procjena bila dobra. Imamo sad utakmicu Hajduk-Rijeka koja se dogodila prije par dana, ne? Dakle, sigurno tema koja o tome kako VAR radi. Dakle, nikad u životu, u ničemu ne možemo reći da nećemo griješiti ako je involviran ljudski faktor. Kao što je to u slučaju VAR-a. Tamo su ljudi. I naravno da oni pogreše. I naravno da vi kao gledatelji ili sportski djelatnici ili netko ko prati, novinari, pratite nogomet, nemate baš jasno razumijevanje za nekog da pogriješi u VAR sobi. Ali nije to baš tako. To je stresan i težak posao i događaju se greške. I ta afera u principu je bila naravno pokretač i razlog zbog čega sam ja otišao, jer je nenormalan pritisak bio na Hrvatski nogometni savez, na mene osobno, na moju obitelj, i onda sam smatrao da je to možda najbolji put, iako sam izrazito ponosan na sve što sam radio kao predsjednik nogometnih sudaca, na sve uspjehe koje sam ostvario kao predsjednik zajedno sa svojim ljudima i kao VAR instruktor i osoba koja radi u VAR-u, jer vidimo kako VAR radi u Hrvatskoj danas, kako je radio dok sam ja bio glavni instruktor. A po meni je tu možda najveća greška bila ona presca nakon utakmice Osijek-Dinamo, kada niste rekli točno da ono nije snimka iz VAR sobe. Ja sam rekao točno da se radi o radnoj snimci, ja sam rekao radnoj verziji, ja sam točno rekao, a svi novinari ili većina novinara koji su bili na presici, između ostalog, koji su trebali izvještavati o tome, oni su bili prisutni, jer ja sam jedini predsjednik sudaca koji je na polusezoni i na kraju sezone pokušavao raditi sa suci i novinari i sportski direktori iz klubova, da nađemo, ajmo reći tako, nekakav zajednički jezik oko linije intervencije koje ćemo upotrebljavati, o pojedinim situacijama da raspravljamo, koje su sive zone, da vidimo ćemo ići lijevo ili desno i tako. I tamo sam jasno naglasio da mi ne smijemo javno objavljivati snimke iz VAR sobe, i tamo na toj presici sam jasno rekao da se radi o radnoj verziji snimki iz kojeg želim pokazati na koji način i kako je teško raditi u VAR sobi. U trenutku dok ja pokazujem to govori Bebek, dečki, tišina, snima se. Znači, sigurno ne bi pustio tu snimku u kojoj Bebek to govori kolegama jer se snima, gdje je razvidno da nisu kamere i nije način snimanja kao što je to iz VAR sobe. Ne znajući naravno u tom trenutku da će neko pustiti van sve te snimke i onda naravno lažno tvrditi da smo mi manipulirali ili da smo mi lažirali nekakve snimke. Nismo, mi smo pustili radnu verziju. Način na koji se odluka donijela i zašto smo donijeli u toj konkretnoj situaciji igranje rukom, da li unutra ili van kaznenog prostora, na koji način smo upotrijebili alat koji smo imali u VAR sobi. To je samo bilo to. Sa ciljem jasnog upoznavanja javnosti u kojoj mjeri je teško donesti nekad odluku i unutar VAR sobe, a bitna je za samu utakmicu. Jeste možda mogli to bolje iskomunicirati ili smatrate da javnost nije obratila pozornost dovoljno na te vaše riječi, da je radna snimka? Pa smatram da sam znao da će izići snimka
iz VAR sobe sutradan ili nakon mjesec dana ili nakon 2 mjeseca ili nakon 6 mjeseci, onda bih naravno jasnije apostrofirao, ali mislim da činjenica da sam u uvodu rekao da se radi o radnoj snimci, radna snimka je za mene nešto sasvim drugo od snimke iz VAR sobe. To je za mene egzaktan pojam i obzirom na činjenicu da su svi novinari ili oni koji su izvještavali o tome znali da mi ne izlazimo sa snimkama iz VAR sobe u javnosti jer ne smijemo tad, bi bila dovoljno jasno poruka svima da se ne radi o integralnoj snimci iz VAR sobe. Mislim, znam da je pretpostavljam da je u VAR sobi veliki pritisak, posebno dok se čeka na teren, dok su duge pauze, ali stvarno normalno i inače u svijetu da se onoliko koriste pogrdne riječi, da se psuje, da se vrijeđaju igrači nekih ekipa dok se analizira što se događa. Mislim, ono što je procurlo. Pa da, mislim, kao što vi rekoh, ja ne branim uopće suce u tim situacijama, ali ja sam ih i upozoravao na to. Kad smo imali sastanak, jer mi kad smo preslušali snimke kolega Šetka i ja, kad smo vidjeli da se koristi neprimjerena komunikacija i priča koja nema potrebe da se u VAR-u koristi, jer u VAR-u se koristi univerzalni, ili bi trebao se koristiti univerzalni jezik kojim se brzim izričajem daje do znanja šta se dogodilo i šta bi se trebalo dogoditi i kojim putem treba ići. I ja sam na to jasno upozorio, ali evo, postavit ću jedno hipotetičko pitanje ili hipotetsko pitanje. Naime, na koji način sam ja to mogao spriječiti ako sam napravio sve što sam mogao? Kao predsjednik sudaca sam držao predavanje od 1.5 sata komunikacije u kojima sam rekao ne to više raditi. I sad ako neko nakon toga psuje... Ne, nisam rekao da ste vi mogli spriječiti, nego općenito me zanimalo, jel se tako inače ponaša u VAR sobama? Pa sad se sigurno ne ponaša, zato što sad u Hrvatskoj VAR snimke se objavljuju i suci su svjesni, ali evo, ja ću vam reći, znači na jednom životnom primjeru. Nas dvojica danas pričamo pred mikrofonima, snimaju nas kamere i snima nas audio zapis. Rekli smo ićemo na vi pa ćemo vidjeti kako ćemo. Vi pazite kako ćete pitati, a ja pazim kako ću pričati. Ali da mi ugasimo kamere ovdje i gledamo utakmicu Barcelona-Real Madrid. Ja sam siguran da niko nije rekao joj gospodine Jamal kak si promašio taj udarac, nek si negdje upotrijebio neku pogrdnu riječ, ne misleći naravno da to netko čuje, da će se to negdje javno objaviti i da će zbog toga biti izložen nekakvoj kritici javnosti. Tako i suci moji u tom trenutku nisu znali da će ta snimka biti javno objavljena i zbog toga su se ponašali onako kako se nisu smjeli ponašati, ali ja sam ih svejedno upozorio i rekao sam da nikad ne znate kad će ići snimka i nažalost ta psovka i nažalost to je izišlo van i zbog toga su dogodile se te stvari da nisam ja ni predsjednik sudaca. Dobro, ako mi gledali utakmicu mi ne bi bili na službenoj dužnosti koju je on. Tako je, da, ali službena dužnost je i koja je propisana bila tad da snimke iz VAR sobe nisu dostupne javnosti. To je razlika. Naslijedio vas je Francuz Bertrand Layet. Kako gledate na njegov posao što je napravio 2 godine skoro, je li tako? 1.5 godina na čelu sudačke organizacije. Da. Inače sam čovjek koji izrazito pazim kako ću pričati o onima koji me nasljeđuju bilo kakvom poslu, jer ponekad ljudi analizirajući eventualne moje kritike ili moje objašnjenja bi mogli dobiti dojam da sam ja osoba koja je ljubomorna ili da sad ne želim im dobro ili sam ljut zbog toga što nisam na toj poziciji pa me netko naslijedio. Pa tako ću se suzdržati od nekakvih jasnih kvalifikacija. Ali ono što ću reći i što naravno ne mogu prešutjeti, mislim da smo bili mi televizor u boji za njih sad. A to govori rezultati i analize i statistike i slične stvari. Pri tome ne mislim da možemo analizirati statistiku i reći imali smo toliko kad bezbroj objašnjenja koja su izišla van, ja ih nikad ne bi potpisao i ne smatram da su ispravna bila, a ulaze u statistiku kao ispravne odluke. Tako da to su stvari koje sigurno kreiraju i rezultat. Te sudačke analize su nekako posebna priča. Sjetim se kada je bilo objašnjenje da je Kevin Teofil Katrin nije trebao dobiti drugi žuti karton jer je to ni Fruk prebrzo trčao i meni je to nemoguće danas. Sad ne znam je li to krivo prevedeno ili je greška u komunikaciji, jer je ipak riječ o Francuzu, sad ne znam kakve... Pa reći ću samo da bilo bi neozbiljno da tvrdim
ovdje činjenično da znam šta se dogodilo, ali mogu reći svoj nekakav osobni subjektivni sud, s obzirom da znam tko je prevodio i tko prevodi te odluke, sumnjam da je pogriješio u prijevodu. A i Damir Skomina, kojeg znamo kakvom je sudcu riječ sudio finale Lige prvaka, koji je bio sudački ekspert na Novak Sportu prošle sezone, je bio dosta puta protiv tih sudačkih analiza. I nekako mi je golemo da se toliko razlikuje, ipak je to jedan cijenjeni sudac, a i Lajek je bio cijenjen sudac u svoje vrijeme. Pa dobro, ne možemo uspoređivati sudačke karijere Skomine i Lajeka, to nije ozbiljno. Gospodin Skomina je bio vrhunski sudac, sudio najveće utakmice za razliku od kolege Lajeka. Ali to ne znači, po meni, ne mora znači da neki koji su sudili najveće utakmice su najbolji analitičari, kao što i isto tako najveći nogometaši i najveći igrači nisu postali svi najveći treneri i najveći analitičari, tako da to nije nužno povezano jedno s drugim, ali u puno situacija sam bio na strani kolege Skomine u njegovim analizama, tako da ne mogu reći, ali mislim, s jedne strane bilo bi neozbiljno i da ja sad tu nešto posebno govorim i o Skomini, jer on, kad uspoređujemo njega kao suca i mene kao suca, to je neozbiljno. Čovjek je sudio finale Lige prvaka, a ja sam samo na televiziji gledao Ligu prvaka. A nedugo nakon vašeg povlačenja početkom sezone, predsjednik HNS-a Marijan Kustić raspustio cijelu sudačku komisiju. Kako gledate na taj potez? Ja za samo 3 kola prošlo bio kada se skoro svi klubovi bunili na suđenje. Pa ja sam već u javnom prostoru nekoliko puta rekao, postupci gospodina Kustića su do sad bili uvijek ispravni i pokazuje da je vizionar i da dobro razumije da je pravi vođa i sjajan predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza i naravno sama činjenica da je bio 5. po izboru, mislim da je bio 5. ili 4. po izboru za člana izvršnog odbora UEFA govori u prilogu o tome kakav je on sportski djelatnik, dakle par excellence. Njegovo raspuštanje komisije i cilj da se u stvari u komisiji, a to sam ja govorio od početka, treba biti jedan čovjek sa svojim ljudima koji će pomoći. Kad me ljudi pitaju šta bi promijenio kad si bio predsjednik da neke stvari preveniraš ili da budu bolje nego što su ovog trenutka o tebi, onda sam rekao da bi promijenio više puta, prihvatio sam stavove članova komisije i kad ste vi pročitali priopćenje ili stav, vi ste svi, ako ste suprotno mislili, napali Bruno Marića. Jer vi ne znate koji su članovi komisije, jel tako? A mene znate svi. I ja sam u stvari sav pritisak i sve nosio na svojim leđima, a odluke nisu bile uvijek samo moje. Čak ih je bilo s kojima se nisam slagao. Pa kad je konkretno u pitanju Hajduk, a izasle su kontra, da tako kažem, tad interesa Hajduka, ja sam bio za, ali sam morao prihvatiti odluku većine. Prihvatio sam takav princip rada. Iako tu sam pogriješio. I sjećam se utakmice, Hajduk Osijek, gdje sam apsolutno na strani bio sudaca i sudačkog tima i u VAR sobi i na terenu. Donijela se odluka koja je bila protiv odluke Hajduka, izišla je van, a ja sam bio suprotnog stava. A kome da objasnim? Meni su prijetili, meni su čuvali obitelj policija pred kućom. A ja sam bio za njih, da tako kažem. Ne za njih, nego za odluku u korist njih, jer smatram da je ispravna. Ali bio sam legalist, dao sam priliku, mi smo svi glasali, donijeli smo odluku, oni su pustili to van. Zbog toga sam puno negativnih stvari doživio od strane nekih ljudi iz Hajduka, a nisam im mogao objasniti da sam ja mišljenja bio jednako kao i oni. Jer nisam taj tip da dođem cviliti i izvlačiti se. Ok, dali smo priopćenje kako je većina tad rekla i to je to. Mislim da je sada možda slična situacija, da se dosta povezuje s Lajekom, da se ne znaju ostali članovi komisije. Ona je čak i raspuštena bila, pa je smanjena, ako se ne varam, sada ih je možda 3 u komisiji. Pa ne mislim da komisije ne, mislim da formalno pravno je samo Lajek. Da je sada samo Lajek. Ali činjenica je da on istupa van, da ono što on misli da to izlazi van. Nikad nije izašlo neko mišljenje koje nije bio s time suglasan, dapače. Tako da je on
čak znam da u početcima je sam donosio odluke o tome što će izići van. Sad ne znam da li konzultira, nisam sad unutra, da li se konzultira, ali ono što sigurno znam da ono što iziđe van je u skladu sa onim što on misli. A kako gledate općenito na suđenje u hrvatskom nogometu danas? Pa trenutno, da se ne lažemo, nisam baš zadovoljan načinom u kakva je forma sudaca, osobito ovih u VAR sobi. Jeste gledali sinoć utakmicu? Hajduk Rijeka Hajduk. Pa dobio sam klipove, iskreno nisam gledao, dobio sam klipove i pratio sam preko interneta te klipove koji su se događali, nisam izravno gledao utakmicu, ali sam gledao klipove. Ja sam da je dosta sa svih strana udaraju na Patrika Kolarića, pa me zanimalo vaše mišljenje, a vjerojatno ne možete onda ni analizirati ako niste pogledali. Pa ne, bilo bi neozbiljno da osobito analiziram, ali ako vidimo klipove koje sam vidio, postavio bi pitanje retoričko i svima nama, Patrik Kolarić je imao užasan dan, njegova arbitraža je bila ispod nivoa koji on treba dati i ispod nivoa te utakmice, to nema nikakve dvojbe, ali šta ćemo sa VAR sobom? Da. Šta ćemo sa VAR sobom, gdje je bila soba da mu pomogne, izvuče ga iz problema i bude na korist nogometu. VAR soba je za mene puno lošije izdanje bilo od Patrika Kolarića, a njegovo nije baš bilo nešto osobito. Zamislite onda kako mislimo o izvedbi VAR sobe. A spomenuli ste tu njihovu međusobnu utakmicu od prije 2-3 tjedna. Sudac je bio Dario Bell, kada smo vidjeli mnogo crvenih kartona, ne znam jeste tu utakmicu pratili. Kada je dobio Petrović crveni, po meni ono bio crveni karton, ne znam kako je vaše mišljenje. Nakon toga je dobio trener Sanchez Rijeke crveni karton. Ja se tu slažem sa novinarom Mihom Topićem, on je rekao da je Sanchez možda čak namjerno iscenirao da malo podigne svoj igrač, jer po svim analizama ono bio čisti crveni karton. Nije bio namjera Petrovića, ali čisti drugi žuti karton. Da. Ja osobno onako, tu sam utakmicu pratio, ne slažem se s time da je to bio planirani potez Sancheza, jer gledajući utakmicu, taj start koji je nedvojbeno za crveni karton, sudac teško je vidi, jer tu borba za loptu teško vidi pod navodnicima. Uvjeren sam da i Sanchez je tako dobio dojam da se tu ne može raditi o crvenom kartonu. Ali on imao naknadnu reakciju nakon što je vidio na tabletu. Pa ja mislim da on je imao reakciju već odmah jer on počeo protestirati, a njegova upornost u protestiranju mislim da je bila motivirana isključivo mišljenjem da je grubo sudac pogriješio, a ne zato što je on tu imao neku taktičku namjeru, jer je to neprimjereno da neko ulazi 3 metra u teren, onako gestikulira i unosi se sucu u facu. A i činjenica da kolega Bell nije prepoznao to na terenu govori u prilog da je to teško vidjeti, ali zato VAR postoji. Zato je dobra odluka bila u VAR sobi da zove suca i zato VAR imamo, da takve teške odluke koje promaknu sucima ne promašimo u krajnjoj odluci. Da, ali je dobro, zato Bell vidio kasnije pljuvanje igrača Hajduka kada je pokazao izravni crveni karton. Tako je, da, jer mi smo se svi koji smo bili pred malim ekranima zapitali zašto dogodilo? Je dao crveni karton, ali opet činjenica da taj igrač ne prosvjeduje posebno i da kolega Bell kad objašnjava Livaji kao autoritetu na terenu i još nekim igračima zašto isključuju igrača, oni ne reagiraju posebno žustro. Dakle, onda sam mislio da se vjerojatno radi o pljuvanju, ali nema šta drugo biti, tako da smo poslije se i uvjerili da se o tome radi. Samo mi nije jasna reakcija igrača 2 dana nakon toga da ide lagat ponovo da nije. Da, i onda i Rijeka sama objavila snimak. Ma, ispod smiješan. Hrvatski nogomet ima suca u Ligi prvaka, napokon, vi ste ga dugo zazivali, napokon se dočekali Igor Pajač, sudio je pred kraj prošle godine Bilbao Karabag, vi ste to najavljivali u sezoni 2023-2024, što je po vama presudilo da se toliko čekalo i dalje, koliko, nakon 3 godine, 2,5? Reći ću rečenicu, ali moram biti u njoj vrlo jasan, ili nekoliko rečenica u vrlo jasan da me se krivo ne interpretira i krivo shvati. Znači, nijedan sudac na Ligu prvaka ne može doći na temelju nekakvog neprimjerenog ili sličnog lobiranja ili guranja, da tako kažem, bukvalno. Ali, kolega Pajač je dobio pozornost kao i drugi hrvatski nogometni suci koji sude u Europi zahvaljujući ulozi i važnosti uloge Marijana Kustića u europskom nogometu.
Ne mislim po tome, ponovno naglašavam, da me se krivo ne interpretira, da je to nekakav bio neprimjereni pritisak ili utjecaj ili slično. No međutim, činjenica da tako važnu ulogu ima gospodin Kustić dovodi do toga da se naši suci gledaju na jedan malo veći ili jasniji način. I tu se prepoznaju, pratili su se više, ne samo kako sude u Europi, nego kako sude u Hrvatskoj, i tu su dobili napredak. Sad, tu je Pajač i nadam se da će se Patrik vratiti svojim korijenima i svojoj formi u razdoblju dok sam ja recimo bio predsjednik kako je on sudio, pa samim tim da će on pokazati, jer on je ušao u prvu skupinu, ne znam da li to znate, to je isto veliki napredak. Dakle, on je formalno pravno stekao uvjete da sudi utakmice Lige prvaka, pa nadam se da će se vratiti na tvorničke postavke, vratiti se u formu, suditi kao što sudi vani, suditi u Hrvatskoj i samim tim skrenuti pozornost na sebe. I hrvatski suci ovog trenutka imaju puno veće šanse da napreduju nego što su to imali prije. Što kažete na to da na bosansko-hercegovački sudac Irfan Peljto već neko vrijeme u Ligi prvaka sudi super, a znamo kakvo je suđenje u BiH, dotaknut ćemo se i toga kakvo je u Hrvatskoj i on je nekako iskočio. Irfan Peljto, sjajan dečko, sjajan sudac, ponos naše regije tu, nema nikakve dvojbe, napravio je najviše od naših sudaca u okružju, ako izuzmemo Vinčića, koji je sasvim drugačija priča, i onih koji su bili prije njega, i Mažića iz Srbije ili slično, sada ne idem duboko, pa iz Kominu smo spomenuli, ali Irfan je skrenuo već odavno pozornost na sebe svojim izvedbama u Europi. Činjenica je da u razdoblju kad je on napredovao je bio i stav UEFA komisije nogometnih sudaca da se moraju iznjedriti i suci iz ove regije, jer ne mogu stalno suditi suci, pošto se natječu klubovi najčešće iz ovih europskih zemalja, da moraju biti i klubovi koji najčešće i nisu na utakmicama najvišeg stupnja natjecanja u Europi, pa samim tim i trebaju suci iz tih zemalja. U tom razdoblju je Peljto svojim suđenjem skrenuo pozornost na sebe i onih koji o tome odlučuju, i činjenica da je ta politika takvih sudaca bila korisna za razvoj suđenja UEFA, dobio priliku iskoristio obje ručke i evo ga, sudi, i njegove izvedbe u Europi su dobre i ljudi su koji odlučuju o njemu i dalje mu vjeruju. Ima jako dobre izvedbe u Europi, ali zna biti dosta promjena kada sudi domaću ligu. Sjećam se utakmice Arsenal Real Madrid kada je odlično odsudio, onda je sudio gradski derbi u Mostaru kada je užasno sudio, izgleda kao da je po nekom kočnicom. Smatrate li to možda da je nekako prezni zbog okruženja u Bosni i Hercegovini, da se tamo ima, da se nekako slobodi u Europi? Pa gledajte, možemo se lagati, a možemo pričati ono zbog čega pričamo, a to je da je uvijek teško biti prorok u svom selu, kaže jedna poslovica, ali na ovom sudačkom smislu naravno da je i teško u svojoj ligi. Svi klubovi imaju svoje interese, pritisak koji je i medijski i ini pritisak koji doživljavaju suci u BiH vjerojatno utječe i na njihove izvedbe ponekad, ali isto tako moramo razumjeti da sudac kada osudi takvu utakmicu vani i on se na svojevrstan način ispuše ili rekao bih da cijelog sebe, i onda ubrzo nakon toga kad mu dolazi ponovno izazovna utakmica koja izaziva tenzije i medijske i igračke i natjecateljske i sudačke, možda nije bio u tom trenutku dovoljno na visokoj razini koji inače zna biti ili treba biti ili je, i onda je podbacio na toj utakmici. Ne znam, nisam gledao tu utakmicu, ne znam kako je sudio to, ali ponavljam, ni u jednom poslu, pa tako ni u sudačkom, ne postoji sudac koji neće imati loše izvedbe ili lošu utakmicu. Samo je bitno da ih nema puno, jer to govori onda u prilog da li je dobar ili nije. Spominjao smo to suđenje u Bosni i Hercegovini. Kako vi gledate, koliko pratite uopće trenutno situaciju u Bosni i Hercegovini? Pa, s obzirom da sam bio involviran i u uvođenje VAR-a u BiH aktivno, zajedno sa kolegom Šetkom, upoznao sam suce najelitnijeg stupnja natjecanja i određene kontrolore i posmatrače, kako kažu, u BiH.
Ono što me jako veselilo u tom trenutku, njihova ambicija da napreduju, da se profesionaliziraju, da na svojevrstan način prate trendove u Europi i da gledaju ono što smo mi radili u Hrvatskoj i da probaju preslikati određene stvari. I čini mi se da je jako napredovalo i da se jako puno promijenilo, ali s obzirom na okolnosti i način na koji funkcionira cijela država Bosna i Hercegovina, sucima sigurno ne ide u prilog i nije im zbog toga lakše, dapače, mislim da im je zbog toga teže, ali rekao bih da su na dobrom putu i nadam se da će im okružje dopustiti da budu ono što oni svi trebaju biti. Ima jako divnih ljudi iz svih krajeva BiH, upoznao sam ih puno i jako sam bio sretan i posebno sam privilegiran što sam imao priliku provesti vrijeme s njima. Nedavno je na čelo sudačke organizacije stigao Darko Čeferin. Koliko ste upoznati s njegovim radom, mislite li da može promijeniti nešto u Bosni i Hercegovini i tom okruženju o kojem razgovaram? Pa, s obzirom na njegovo veliko iskustvo kao međunarodnog kontrolora i osobe koja jako dobro razumije suđenje, njegov background i sve ono nam daje pravo da vjerujemo da će on napraviti isto dodatni napredak suđenja u BiH. Prije nekoliko dana je suspendirao čak 13 sudaca na neodređeno vrijeme. Sad neki su možda opravdani, rekao on nije izlazio s punom listom, rekao je da je lista što u mediji izašla nije potpuno točna, pa nećemo ulaziti u detalje, ali zanima je vaše mišljenje, jer ste bili na toj poziciji samo u Hrvatskoj, je dobro možda odmah tako na početku suspendira toliki broj sudaca ili je bolja takva to vladanje? Teško mi je arbitrirati u potezima kolege Čeferina jer nisam unutra pa nemam nikakvih informacija, tako da bi bio neozbiljan da bilo što tvrdim, ali mogu izraziti samo nadu da sve što poduzima kvalitetno. On je rekao da je trenutno 27 sudaca iz Bosne i Hercegovine na listi i da je to previše sudaca na 5 kola i da na suđenje sudaca utječe to što imaju mal broj utakmica. Slažete se s tim? Apsolutno se slažem s time. Moja prva zadaća ili moj temeljni uvjet kad sam postao predsjednik sudaca je bilo da imamo 10 sudaca plus par iz talent programa. A upravo zbog te teze koju ste rekli, a ja je podržavam apsolutno, dakle da bez utakmica, bez iskustva nema ni suca. Što manje sudiš, kvaliteta će biti manja i lošija. Tako da potpuno ga razumijem i na tragu sam apsolutno da se lista sudaca kreira prema broju klubova i da suci ako ne sude najelitniji rang sude onaj ispod i da i tu stječu iskustvo i formu. Jer bez suđenja utakmice nema forme, a ako nema forme nema ni kvalitete, tako da toga razumijem i neće mu biti lak zadatak ako je toliko sudaca na listi A smanjiti na primjeren broj i podržavam ga u tome apsolutno. On je spominjao i mogući dolazak stranih sudaca kada je tek dolazio u Bosnu i Hercegovinu. Vidio smo to na dijelu u Hrvatskoj. Koje je vaše mišljenje o stranim sucima? Vidio smo pred krajem sezone u derbijima, po meni je to izgledalo ok, ali zanima me vaše mišljenje. Pa moj stav je apsolutno u skladu sa tim jer ja sam prvi sklopio ugovore gdje smo razmjenjivali suce. Ja sam na tragu razmjene sudaca, ja bih to nazvao razmjenom sudaca jer smatram... To da, na primjer, Bosna i Hercegovina recimo na Cipar pošalje suce, a Cipar vrati. Upravo to. Zašto je to dobro? Zato što naši suci, a osobito sad kad je BiH ove godine 10 klubova i kad sudiš stalno istim klubovima, već su i klubovima dosadili suci, već su i sucima dosadile te utakmice, pod navodnicima naravno. Ali ako ti imaš dodatni izazov da sudiš neku utakmicu derbi u nekoj stranoj zemlji, a stranac tebi sudi tu, to je super. Onda kad imate borbu za titulu između, posebno to bi interesantno bilo ovdje u BiH, imate utakmicu između borca iz Zrinskog koji može odlučivati o tome tko će biti prvi i onda razmišljate iz kojeg dijela naroda ćete delegirati suca, onda je super ovdje da dođe stranac i da smo onda svi mirni ovdje i da znamo da ćemo imati suđenje koje priželjkuju svi klubovi, uvjeren sam. I to je sigurno dobitak. I mislim da ako ide tim putem kolega Čeferin na način da osigura razmjenu sudaca i da onda
neki naš sudac da ode sudit u tu stranu zemlji, tamo stječe iskustvo i poslije se vrati još jači, još bolji ovdje k nama kući, onda je to pobjeda svih sudaca i pobjeda suđenja u BiH. Koliko su općenito suci pod pritiskom medija, javnosti, klubova, vi ste to prošli, zanima me nekako iz vašeg ugla. Pa dobro, ja sam specifičan tip, ali nisam baš neki za komparacije, ali realno gledajući ogroman je pritisak medija, ogroman je pritisak društvenog života i klubova i svih oni koji su involvirani u nogometni sport, jer nogomet je više od sporta i znamo da su tu utkani interesi razno razni i onda sudac ponekad zna trpiti ono što ne bi trebao, ali kad izabereš biti nogometni sudac, onda moraš prihvatiti da će te dočekati taj pritisak ili se bavi, idi, možeš biti sudac i u stolnom tenisu, tamo sigurno pritiska nema. Jeste imali vi, dok ste bili na čelu sudačke organizacije, jel vam se savez miješao u posao ili ste bili neovisni i mogu sa svojom komisijom raditi? Ako pitate me u razdoblju dok sam bio predsjednik sudaca, Da. U razdoblju dok sam bio predsjednik sudaca, ja sam u javnom prostoru u Hrvatskoj, ali i vani bezbroj puta rekao da sam imao izrazitu podršku saveza, u ovoj slučaju predsjednika Kustića, koji je čak članove izvršnog odbora posjeo zajedno sa mnom i rekli smo idemo putem pobjede, a to znači da bilo tko na bilo koji način vrši pritisak na Brunu i njegov rad kao predsjednika komisije nogometnih sudaca neće ovdje s nama sjediti. Izrazio mi je tad veliku podršku, a i na taj način i tom gestom je u stvari dao meni neviđenu podršku i samopouzdanje. I da sam bio samo još uporniji i da u pojedinim odlukama da sam sam gurao svoje, pa ako stradaš radi sebe, a ne radi drugih, onda bi bio u cijelosti zadovoljan sa svim onim što sam radio. Ali eksplicitno pitanje da li mi se savez miješao, ne, dapače, savez sam imao podršku da budem samostalan i zbog toga im hvala do neba. I članovima izvršnog odbora i predsjedniku Kustiću. A kroz sve te godine ste dobio razne prijetnje. Kako se nositi s tim? I suci u Bosni i Hercegovini prolaze svakodnevno kroz to, nekima su paljeni automobili, čak i nakon utakmica. Kako reagirati tako? Vjerujem da to nakon svakog kola da stižu uvrede ili privatno ili verba. Pa ja sam, teško je komparirati u toj mjeri BiH i Hrvatsku. Hrvatska je jasno uređena pravna država i moram priznati da sam doživio podršku od institucija kad god je to bilo potrebno. Tako da nisam unatoč tim silnim pritiscima koje sam doživljavao, nisam doživio neke osobite neugodnosti, moram priznati kao predsjednik nogometnih sudaca. Ako izuzmemo neprimjerene objave ili transparente ili slično, tako da u Hrvatskoj imate uvjete da radite pravedno i pošteno svoj posao. A kad ne možete izvršiti pritisak ili kad je pritisak postaje neprimjeren, onda Hrvatski nogometni savez ozbiljno razmišlja o tome da li je dobro da nastavi suradnju sa nekim, a i ti onda odlučiš o tome koji su ti životni prioriteti, pa onda ideš tim putem. Mi to. Tako je, da. A karijeru vam je obilježio nekako narušen odnos s Hajdukom. Kako gledate malo s odmakom na sve to? Spominjali smo Hajduk više puta. Jeste li nekad možda svjesno ili nesvjesno dodatno podgrijavali atmosferu, taj odnos s Hajdukom? Pa dobro, reći ću iskreno, to sam često puta rekao, neke stvari bi promijenio, naravno. Nisam od onih tipova koji će reći ništa u životu ne bi promijenio, bio sam super pametan i sve sam radio kako treba. Ne, to nije točno. Neke stvari bi promijenio, neke odluke na utakmicama bih promijenio, ali ono što me čini zadovoljnim i sretnim je da jako je malo tih odluka koje bi promijenio. A kad kažemo da li sam dodatno podgrijavao atmosferu, pa nastojao sam, iako sam ja, kažem, malo specifičan tip, nisam onaj koji se klanja, koji bježi ili spušta glavu kad ne treba, ali evo recimo primjer, često me pitaju zato u Hrvatskoj, kad pričamo o mojim odlukama na utakmicama, na utakmici Hajduk Dinamo u 93. minuti kad promašim penal,
donosim odluku koja je pogrešna. Imam tu, nažalost, informaciju od pomoćnog suca koji mi daje također pogrešnu informaciju iako nije smio. Tu me dodatno zaljulja. Naravno da sam ja mislio da je ta odluka ispravna, ali da sam bio pametniji u toj situaciji, sigurno bi ovaj drugčije reagirao. I da bi mogu promijeniti, to bi promijenio. A više sam mislio možda i na ove, ružno je možda nazvati izvan nastavne aktivnosti, nego ono kada su isplivali vaše videi s nekim igračima Dinama, je to bio na to sam mislio bio to podgrijavanje atmosfere, ali niste uopće razmišljali na taj način. Hoćemo da vam objasnim to, evo sad možda, ne znam da li sam to više nećem, da li sam to objasnio. Ja sjećam tog videa. A kojeg recimo, evo kojeg? Kada je bio s Rukavinom i onim Brazilcem, ne znam tko je još bio. Možemo o tome, to je prva stvar, Rukavina nije bio igrač Dinama tad. Da, on je u Lokomotivi bio. Tako je, znači nije bio. Znači na tom druženju, u tom mjestu su bile 2 igrača Hajduka. Samo nisu pjevali s nama. A znači ja nikad u životu nisam, baš nikad u životu, niti vidio, niti sudio tom igraču, Clayton se zvao, koji je bio iz Brazila. Nije se dugo ni zadržao. Tako je. Ja nisam mu ni sudio, niti sam ga poznavao. Znači mi smo bili, jer smo mi prijatelji, koji nema veze sa nogometom i nema veze s Dinamom u konačnici, jer je Rukavina bio igrač Hajduka. Jel' tako? Znači, neko bi mogao reći, pa sa bivšim igračem Hajduka si pjevao, kao i sa bivšim igračem Dinama, jer je on i bio i bivši igrač Dinama i bivši igrač Hajduka. I taj divan čovjek, Ante Rukavina, je, bili smo u društvu, par igrača sam ja došao do podne, 11 sati, nebitno, ili 5 popodne, nebitno, i dolazi taj Clayton, znači ja nemam pojma ko je taj, i nosi picu. I ja da ću platiti, jer sam mislio da je to dostavljač. I meni govori Ante, polako, čekaj, stani, pa to je čovjek donio, je s nama, ne? I on kaže, htio bi poslat video kako su me primili, ženi će poslat video kak pjeva. I ja kažem, ok, ja ću sa onom treskalicom, ne znam kako se zove to, ja ću s time mahati i sad ćemo mi otpijati. I to je bila ona pjesma I set to pegol, kako se zvala, brazilska, ne? Ali šaljem ženi, ne? I meni Rukavina kaže, Bruno, slušaj, ne znam je sigurno da je to pametno da ti s nama tu pijaš, neko naš iziđe. Ovaj govori, ne, brini, ja to šaljem ženi, ne šaljem ja to nigdje. I završi umjet. I on pošalje ženi kak pjeva sa prijateljima. Ni to nas zna žena, ni ko je Bruno Marić, ni ko je Ante Rukavina, nego govori prijatelji kako su me primili u Hrvatskoj. Nakon 1-2 mjeseca, ja sjećam kod doktora sa mamom, čekam mamu i meni zove me novinar 24 sata i kaže, gdje si pjevač, šta ima, lijepo pjevaš. Rekao, ne razumijem, šta? I ispriča mi to. I kak da ja objasnim? Mislim, ja sam to objasnio. Ja sam dobio prijavlja, ali to ne prolazi, ta privat. I onda naravno naljepe se na to. To su gluposti, ne? To su gluposti koje nemaju veze sa zdravim razumom. Pa gledajte, kad se vi bavite nogometom, naravno da upoznajete nogometaše i družite s njima. Neću poznat košarkaše, kad s njima nema nikakav kontakt. Ali ja imam prijatelja, kako niko nije rekao da su kod mene, da sam ja najviše pomogao u rehabilitaciji. Mije Caktaša, Ben Cuna, Dante Stipica, svi su bili u Daruvarskim Toplicama. Bili su sa mnom. Sjedili smo i šta, neko da nas je usliko, objavio bi, šta bi rekao, da se ja družim s igračima Hajduka. Pa ja sam ponosan na svaki trenutak koji sam proveo i s njima i s nekim drugim nogometašom. To je moj život. Ali to ne znači da sam ja zbog toga pristran bio. Da, mislite li da je to utjecalo isto na odnos možda s Hajdukom? Pa je, kad su mediji to objavili, uzeli kao nešto što je interesantno i fora i onda su to apostrofirali, a u stvari su činili štetu meni, ali ja sam se uvijek čudio novinarima. Znači, svi se kunu u to da im je cilj pisanja afirmativno, da razvijaju nogomet, ti sportski koji se bave nogometnim sportom, da razvijaju nogomet i onda se bave temom koje nema veze ništa, samo da prodaju to. A to nije korisno, jer mi skrećemo lošu pozornost na oko. VAR afera. Šta smo mi, kome smo napravili korist? Šta su oni našli? Ništa nisu našli. Bagra koja je to pustila van, koji su to ukrali, ta bagra, oni su oštetili hrvatski nogomet i hrvatski proizvod. Nisu uspjeli jer je hrvatski nogomet odličan proizvod i nisu mogli. Ali su napravili zlo nogomet. Šta je, ko da sam ja važan? Šta sam ja bitan tu? Nikome nisam bitan, ali hrvatski nogomet je bitan. I to ja zato zamjeram. A ti mediji i neki klubovi su vas često povezivali sa Zdravkom Mamićem. Jeste vi uopće u ikakvom kontaktu s njim i smeta vam povezivanje s njim?
Pa glupo mi je povezivanje s njim, to ću reći kao nešto što bih mogao definirati. Naime, čovjek je bio jedan od najvažnijih ljudi hrvatskog nogometa u velikom razdoblju u kojima sam ja sudio. A povezivanje s njim je suludo jer bitni ljudi i poneki ljudi koji se s time hrane su bili puno povezani s njim nego što sam ja. Ali nebitno je, ja sam samo onaj tip ljudi koji neću danas doći vama i ovdje reći ja njega ne poznam, ja da ga vidim, ja ne bi ga pozdravio, ja nemam nikakve veze nikad u životu, ne. Ja s njim imam jednak odnos apsolutno kao što sam imao i prije, tako i sad. Poštovanje i nemam nikakvih problema da ga danas vidim. Ja sam danas u Mostaru, da ga sretnem, sigurno ne bi prešao preko ceste, nego bi ga pozdravio, pitao bi ga kak je, kao što bi vjerojatno i on i mene. Tako da nemam s tim problema i to povezivanje je samo loš pokušaj onih koji žele mene difamirati u ovom trenutku s time. Jer zašto to nije bilo aktualno i bitno prije 17 godina kad je on bio važan dionik nogometa. Bili smo jednako povezani koji sad, niš posebno. Ali sad je bitno zato što je on persona non grata. Zato je da, to. Znam da su objavljene fotografije kada god bio nešto oko vas, iščupali bi onu fotografiju sa Zdravkom Mamićem. A fotografija je, gle čuda, iz Splita. Sa stadiona, nakon utakmice Split Dinamo, gdje su u redu čekali ko će se slikati s njima. Ja sam tamo stajao u formi službene osobe, gdje je on prolazio i novinar kaže može slika i on dođe i stane pored mene i mi se uslikamo. Niti bježim od te slike, niti je negiram, ali da ona ima ikakve veze samo sa jadnicima koji objavljuju i koriste kao alat da bi difamirali mene ili da bi me doveli moj integritet u pitanje. Ne sramim se te slike, dapače, ona je dokaz ili povijest nekog vremena kojima smo mi radili i živjeli, gdje je on bio tamo, gdje su se slikali s njim i neki ljudi koji nisu dobri s njim, niti su bili, niti su sad, pa nemaju zbog toga problema. Ali ja nisam tu sliku nigdje postavljao, niti sam je, reklamirao, ali kad je izišla, da, to je istina, slikali smo se i kad me pitate da li bi ponovio tu sliku i to sve, pa vjerojatno bi, jer zašto bi ne bi se slikao tad u tom trenutku s nekim koji je bio dio nogometa kao i ja. Pred kraj, pošto morate braniti razne disertacije, nedavno ste hvalili analize Joška Jelčića s Max Sporta, pa me zanimalo kako gledate na sve ovo što se njemu izdogađalo posljednjih mjesec dana. Pa gledajte, tu sam potpuno objektivan. Znači, Joško Jelčić kad je mene analizirao, znači niko me nije uvrijedio kao što me on uvrijedio. Znači baš me, da ne upotrebim neku grubu riječ. Ali ja sam Joška Jelčića hvalio i nisam jedini, to je dokaz. Znači može doći kogod hoće nakon Joška Jelčića, nitko neće dobiti medijsku pozornost i interes neće nitko izazvat kao što je izazvao Joško Jelčić. Potpisujem bezbroj njegovih izjava, kao što i nekoliko njegovih ne potpisujem, da tako kažem. Da. Mislim, tko sam ja, ali ako me pitate, mene osobno, i smatram da je apsolutno neprimjeren pritisak izvršen da on ne bude netko ko će komentirati, jer je on bio interesantan i za hrvatsku javnost jako zanimljiv. I oni koji su ga, koji su donijeli odluku ili oni koji su vršili pritisak da on ne bude tamo, grubo su pogriješili. Je možda to dobra odluka čisto jer je u međuvremenu podignuta i optužnica protiv njega, pa možda se HT želi ograditi? Pa ne znam, ali presumpcija nevinosti bi trebala biti kao ustavna kategorija i kod vas i kod nas ili kod nas i kod nas, jer ja sam i tu i tamo kod nas. Tako da bih ja pričekao uvijek pravorijek institucija, pa onda bi to možda moglo biti kao razlog nekoga koji misli o imidžu svoje kuće. Ali u ovom trenutku prejudicirati nečiju odgovornost ne bi se usudio, nego bi uvijek pustio neka institucije kažu svoj pravorijek, a nakon njega odluka takva bi možda i lakše prošla negdje u javnosti. Međutim, slušajući bilo onih koji prate hrvatski nogomet, nisu sretni što Joška Jelčića nema u emisiji, jer
ta emisija, ja sam napisao u svojoj objavi, gledat će rođaci i rodbina igrača i trenera, a puno manje onih koji su gledali dok je bio Joško. I evo za kraj, jeste li upratili nova pravila za VAR i kada se VAR može oglasiti, što je FIFA objavljivao nakon ovogodišnjeg sastanka? Ne znam na što konkretno da mislim. Se može VAR uključiti za drugi žuti karton, na primjer. To je u ispitivanju, to nije još... Da, navodno bi trebalo od svjetskog prvenstva. Da, pa ja sam često o tome pričao, kad sam morao objašnjavati zašto drugi žuti karton nije predmet VAR intervencije, jer uvijek se pričalo o tome kako je dodijeljen prvi žuti karton. Pa onda kako ćemo intervenirati na drugi. Ali evo, imate konkretne situacije i to će biti izazov da budemo jasni. Iako sam eksplicitno da se odluke o potpuno pogrešnom drugom žutom kartonu moraju gledati VAR. Ja sam tog stava. Ali imate na nekim utakmicama, evo konkretno imate, bez obzira na tumačenje komisije, imate na utakmici Varaždin-Hajduk, prvi žuti karton igrača Varaždina je potpuno za mene pogrešan, gdje je ruka na zemlji kao potporna ruka, pogađa ga lopta, a drugi žuti karton je opravdan. I onda kako ćeš intervenirati na drugom žutom kartonu koji je potpuno opravdan, tako što smatraš da ti prvi nije bio opravdan. A na prvom žutom kartonu ne možeš intervenirati i teško da će VAR intervenirati na prvom žutom kartonu. Zato je bitno da u VAR sobi budu kompetentni suci kao i oni na terenu za igru, da imaju isto promišljanje o suđenju i da imaju isti kriterij, tako da što manje tih odluka bude. Pozdravljam sve napore FIFA i UEFA da stanu na kraj isključenjima neprimjerenim temeljem drugog žutog kartona, ali ponavljam, bit će veliki izazov. A ove odluke, ako golman ne ispuca loptu na vrijeme, ako bude zadržavao igru da protivnička momčad dobija korner ili da igrač koji napušta igru mora kroz 10 sekundi napustiti, inače ne može ući sljedeću minutu ako se ne vara. Pa to su sve modaliteti koji idu ka smanjenju zadržavanja igre i da ljudi ne ostvaruju benefit time što dugovlače da je nama kao gledateljima da je zanimljivo. Upravo to, zbog gledatelja se nogomet igra. Ali uvjeren sam da pojedine stvari kroz određeno vrijeme će tek u stvari pokazati u kojoj mjeri su uspješne i u kojoj mjeri su primjenjive. Tako da ne bih u ovom trenutku prejudicirao uspjeh svih prijedloga pravila, ali sam apsolutno onaj koji podržava sve napore da ostvarimo što manje zadržavanja vremena kroz te neprimjerene aktivnosti igrača. Nadamo se da će to i ostvariti. Gospodine Marić, hvala vam puno na gostovanju što ste odvojili vremena. Znam da ste bili u gužvi, ali ispoštovali ste. Hvala i našem sucu koji nas je spojio, gospodinu Bandiću. I nadam se da ćete uživati u Mostaru. Evo, još ste tu koji dan, to je sutra, odlazite, ali lijep se dan potrefili, iskoriste. Hvala lijepo, ali ne bi bilo primjereno da ja odem odavde, a da ne kažem da ja sam u Mostaru sad češće zbog mojih obaveza i tako, ali moje porijeklo je iz Gruda, iz Podcrta točnije, i idem tamo kad god mogu. Stalno sam provodio najviše vremena u stvari. Moji roditelji su bili defektolozi, nakon škole smo uvijek odmah nakon zadnjeg dana škole u Hercegovinu i tamo smo bili do početka školske godine. Tako da ja kad bi išao u Mostar, to je bilo slavlje tad u to vrijeme, jer je Mostar bio poseban grad i sretan sam što sam tu. Ovo smatram da je moje isto i da imam pravo tako govoriti. Posebno mi je, dakle, i čast i privilegija da ste me zvali, da se čujem i u svojoj Hercegovini. Ovim putem pozdravljam i svoje Grude i Podcrte i cijelu Hercegovinu i cijelu Bosnu i Hercegovinu.